Turska i s naglaskom na nezakonite aktivnosti poglavito u istočnom Sredozemlju, gdje su neke zemlje koje su pogođene tim kršenjem međunarodnog prava reagirale. Isto također je kritizirano pretvaranje ili najava da bi se mogla Aja Sofija, koja je zapravo kulturni spomenik, eventualno pretvoriti u džamiju. Snažno su se zemlje zauzele da se predsjednik Turska zapravo promijeni odluku, dakle nadamo se da će se to dogoditi. U svakom slučaju ustanovljeno je zapravo puno tih nekakvih, ja bih rekao, negativnih ekstrapolacija u odnosima, a konstatirano je da je Turska kandidat članica, da je članica NATO saveza, da je dakako dijalog nužan, ali da treba Tursku upozoriti i na kršenje embarga na oružje Libiji i ovih nekoliko situacija koje narušavaju naše odnose, kako bi se uspostavio zapravo taj negativni trend u pozitivni, konstruktivni. Dakle, ide se za tim, za dijalogom. Turska je važan i partner, ona je geopolitička činjenica. Ministre, kad ste dolazili ovdje, rekli ste da ćete na jednom od sljedećih vijeća pokrenuti i inicirati temu Zapadnog Balkana. Dobro, to je, znate, ako gledamo u svijetlu činjenice da je Zagrebački summit, odnosno proširenje, bio jedan od naših glavnih prioriteta i da se zapravo sve ne završi Zagrebačkim summitom, i činjenicu da je posljedno nakon 20 godina, 20 mjeseci ovaj dijalog Priština-Beograd, i da sve ne bi ostalo na tom dijalogu, a da sve ostalo ne bi bilo u sjeni tog dijaloga, ima i drugih područja i tema, imajući činjenicu da Hrvatska podržava europski put ovih zemalja Zapadnog Balkana, želim ukazati isto tako da se na agendi vijeća nalazi i isto tako europsko neposredno susjedstvo, znači Zapadni Balkan. U svakom slučaju to će pomoći u još boljem razumijevanju Europske unije, zemalja članica Europske unije, procesima kada je u pitanju demokracija, kada je u pitanju su medijske slobode, kada je u pitanju sve borba protiv korupcije, vladavina prava, znači sve one europske vrijednosti za koje su se opredijelile zemlje Zapadnog Balkana, a sigurno da je tu dobro imati jedan stalni dijalog. Pa ja sam, to je bilo često pitanje, znate, ja radim svoj posao, kao što sam i sve do sada radio, i vrlo odnosno gledam na svako moje zalaganje, svaku aktivnost, daje mi se doista službi vanjskih poslova, ali svemu onome ovo što odredi mandatar, predsjednik vlade Andrej Plenković, mislim da mi je čast biti apsolutno služiti domovini i služiti hrvatskoj vladi.